Poštovani prijatelji, dragi gosti, svoj pozdrav upućujem svim nazočnjima koje je na samom početku ove zahvalne svete mise pozdravio naš domaćin župnik i dekan Travnički, prečasni Marko Mikić. Zahvaljujemo dobrom Bogu koji nas je svojom milošću i blagoslovom pratio kroz protekli 70 godina života i rada u ovoj župi, gradu Travniku i okolici Travnika. Izričem zahvalnost svim našim dobročiniteljima koji su nas bilo duhovno ili materijalno pomagali i pratili, a na poseban način jedno veliko i od srca hvala svima onima koji su na bilo koji način pomogli u organizaciji današnjeg slavlja i ove proslave. Hvala i medijima, bilo pisanim ili elektronskim, koji će se potruditi o današnjem danu izvijestiti javnost o našoj proslavi. Na poseban način, hvala sestri Gordani Igrec, našoj provincijalnoj glavarici, kao i svim našim sestrama iz uprave naše provincije, na uloženom trudu i sudjelovanju na ovom našem slavlju. Hvala svim župljanima Župe Travnik, kao i sestrama koje su pomagale u pripremama za današnje slavlje. Hvala našem pjevačkom zboru Župe Travnik na njihovom trudu i lijepom pjevanju, koji su posebno za vrijeme godišnjeg odmora svoje vrijeme upotrijebili evo za naše slavlje da bi uvježbali pjesme. Hvala upravi sjemeništa Katoličkog školskog centra Petar Barbarić u Travniku, na čelu sa rektorom prečasnim Željkom Marićem. Na kraju, hvala našem nadbiskupu, uzoritom gospodinu Vinku, kardinalu Puljiću, za spremnost da danas podijeli s nama ovu radost slavlja, kao i na predvođenju današnjeg zahvalnog misnog slavlja, te na upućenoj propovjedi. A sada, u najkraćim crtama, predstavila bi jedan vremenplov našeg života i rada kroz proteklih 70 godina. Godina djelovanja sestara Kćeri Božje ljubavi u Travniku. Došle su sestre Kćeri Božje ljubavi u Travnik, zapisano je u kronici 28.10.1949. Uboški dom, koji je od 1935. godine postojao u Travniku, bio je smješten u nekadašnju medresu na ulazu u Travnik. Broj štićenika se povećavao na 150. Upravitelj doma, Hakija Alajbegović, na poticaj službenika doma Mile Vukadina, koji je prije stanovao na Iliđi i poznavao sestre, odluči pozvati sestre Kćeri Božje ljubavi da preuzmu rad u domu. Budući da je to u vrijeme u Bosni i Hercegovini bilo zabranjeno nositi redovničko odijelo, tadašnja provincijalna uprava na čelu s majkom Franciskom Dušić odgovara: da, prihvaćam ponudu, ali uz uvjet da sestre mogu nositi redovničko odijelo. Na ovo veliko humanitarno, socijalno i misijsko polje rada prve sestre su došle u Travnik 28.10.1949. godine. Rad u domu je počeo 1.11.1949. Dom je bio zapušten, nedostajalo je svega. Kada je majka Franciska Dušić, provincijalna glavarica, vidjela tu i tako tešku situaciju, obratila se sestrama riječima: sestre moje, ako ne možete tu bijedu prihvatiti, idete sa mnom natrag. No sestre su odlučile ostati i uz Božju pomoć nastojati ublažiti bijedu štićenicima ove ustanove.
Svim silama su se trudile uljepšati i olakšati zadnje dane života ovim ljudima i u njihova ispaćena i prezrena srca unijeti barem malo nade i vedrine. Gospodin je blagoslovio rad sestara i udijelio obilje milosti, te su često nad ljudskim snagama izdržale i ustrajale u ovom teškom i zahvalnom služenju. U prvim danima snalaženja u novoj sredini i službi, dobre travničke katoličke obitelji bile su od velike pomoći sestrama. Župnik u Dolcu, fra Stanko Karin, nesebično je pomagao sestrama. Nakon napornog dana, sestre su koristile slobodno vrijeme, učile, polagale ispite i tako se osposobljavale za medicinsku službu. Uz poslove koje su obavljale u domu, sestre su se uključile u pastoralni rad u župi Dolac. Naime, sestre su svaki dan rano ujutro pješačile, išle na svetu misu u Dolac. Put od medrese gdje su sestre radile i stanovale do župne crkve u Dolcu nije lagan, pogotovo zimi, po snijegu i ledu. Izdržati u ovom poslu mogle su crpeći snagu u Euharistiji. Nakon 19-godišnjeg rada i stanovanja u staročkom domu, 1968. godine su uspjele kupiti i urediti vlastitu kuću i staviti je pod zaštitu svetog Leopolda Bogdana Mandića. A kolika je radost bila imati u svojoj kući i kapelicu. Za svoj požrtvovni i neumorni rad sestre su primale i brojna odlikovanja od tadašnjih svjetovnih vlasti. Vjerujemo da će najbolja nagrada biti onaj komu su svoj život posvetile i u čije ime su živjele i svojim životom svjedočile. Rad sestara bio je prepoznatljiv kako u Travniku, tako i u okolnim mjestima ovoga kraja. Sestre su se rado uključile u pastoralni rad i pomoć u župama Dolac, Vitez, Ovčarevo, Brajkovići, Turbe i Potkraj. Plod toga rada su brojna redovnička zvanja iz ove travničke okoline. 1992. godine, izložene različitim i neugodnim pritiscima, sestre napuštaju rad u staračkom domu. Ovo je vrijeme obilježeno teškoćama i krizama, kao materijalnim, tako i duhovnim. Izložene velikoj opasnosti u vrijeme rata, četiri sestre ostaju u Travniku. Dijelile su što su imale s prognanima, tješile ih i hrabrile. Sjećamo se i teških trenutaka kada su 15.10.1993. u 12.30 sati u župnom stanu u Travniku uhićeni i odvedeni velečasni Vinko Vidaković, sestra Ljubica Šekerija i djelatnici. Po završetku rata trebalo je razmisliti kako i na koji način osmisliti i oživjeti rad sestara u Travniku. Novi izazovi, nove potrebe. Božja providnost se i ovdje pokazala na djelu. Osnivanjem katoličkog školskog centra, a kasnije i nekih fakulteta, ukazuje se potreba prihvaćanja i rada s djevojkama koje dolaze na školovanje u ovaj grad. Bog se ne da nadmašiti u darivanju. Trebalo je pronaći sredstva, renovirati kuću i prilagoditi za prihvat djevojaka. Uz pomoć darivatelja, dobročinitelja i snalažljivošću sestara, kuća je obnovljena 2008. godine. Sestre i dalje djeluju na pastoralnom, karitativnom i socijalnom području. Posjećuju stare, bolesne i nemoćne.
pomažu duhovno i materijalno. Danas, kada slavimo 70 godina i djelovanja naših sestara u Travniku, zahvaljujemo Gospodinu za svaku sestru koja je ovdje svojim životom svjedočila živoga, uskrsloga Krista. Zahvaljujemo za žrtve i izgaranja koje su podnijele živeći i svjedočeći da su kćeri Božje ljubavi. Zahvaljujemo sestrama koje su svoje živote utkale u ovu travničku dolinu i ovu napačenu zemlju. Zahvaljujemo Gospodinu da smo mogle i smjele biti dio njegova spasiteljskog plana kojeg je preko sestara i njihova služenja provodio ovdje u Travniku. Molimo vodstvo Duha Svetoga u našim traženjima da mognemo vjerno ispuniti svoje poslanje kao kćeri Božje ljubavi. Molimo pomoć i zagovor i hrabrost naših sestara blaženih drinskih mučenica kako bismo mogle odgovoriti novim izazovima i potrebama koje stoje pred nama. Uvjerene smo da nas Gospodin i ovdje treba i da ćemo svojim svjedočenjem učiniti Božju ljubav vidljivom u ovom mjestu. Zato slavimo Boga po našem geslu i kliknimo sestre zajedno. Sve za Boga, za siromahe i za našu družbu.